Božji blagoslov neka je sa svima koji u prostoti svoga srca prizivaju ime Gospodnje. Jesmo li mi među njima? Da, jesmo. Zato smo i došli ovdje na ovo sveto mjesto da se poklonimo i kažemo velikom našem Bogu hvala za sva dobra koja nam On daje i što čini svakodnevno za nas. Na početku ovog bogoslužja želio bih najprije dati neke informacije i onda ćemo dalje nastaviti sa našim bogoslužjem. Naša sestra Dijana ima jednu obavijest u vezi nekog događanja. Sestra, izvoli, dođi i podijeli sa nama. Evo, dobro jutro svima. Ne znam koliko od vas zna ili ne zna, ali 25.6. će se održati regionalna konferencija u Zadarskoj i nećemo biti samo mi iz Hrvatske, već ćemo imati i goste Rumunje, nekih 40 osoba će biti sveukupno. Pa evo, zamolila bi sestre, možda i neku braću, ako mogu pomoći u kolačima, a najviše u nekim slanim jelima. I evo tamo na porti imate jedan list papira gdje možete upisati svoje ime i prezime i ono što ćete raditi, tako da ne bi imali jednu vrstu jela ili dvoje, troje, nego da stvarno bude raznovrsno. Pa imate tamo i svoj kontakt broj, upišite, ja ću vas onda kontaktirati ili vi možete isto i mene kontaktirati. I evo, to bi bilo to i zahvaljujem vam unaprijed. To nije ovaj kamp, jel? Ne. Dobio sam od naše sestre Vini također jednu obavijest. Prvi put i ja ovo vidim, pa sad oprostite, moram vam to pročitati. Engleski kamp za učenike od 4. do 6. razreda. Kada? Od 4. do 9. srpnja. Od 10 do 12 sati. Tema je Josip i njegov čudesni kaput u Zadarskoj 19. Piše ovdje maksimalno 30 učenika, rezervirajte mjesto na vrijeme, roditelji. Učite engleski kroz umjetnost, igre, priča i zabavne aktivnosti. Cijena je 20 kuna za pokrivanje troškova izrade majica. Za više informacija možete se obratiti Aronu i Vini. Dobrodošli i samo još da kažem, naša sestra Rada je zamolila da se molimo za njenu sestru Branka, je li tako, sestra Rada? Ima problema, ima poteškoća, osoba koja ne poznaje Krista, ali kada je Rada rekla da će tražiti zajednicu, da molimo za nju, onda je ona to pristala i ja vjerujem da to može biti jedan dobar znak, jedan dobar početak da može ta osoba vidjeti da imamo Boga koji čuje naše molitve, naše vapaje. Mi mnogo puta tugujemo, možda naričemo, ali Bog hoće da naše vapaje i naše iskazivanja dođu do njegova prijestolja i da nas čuje i da nas usliši. Danas imamo program malo radostan, ali malo i žalostan. Naš brat Marko nas izgleda, pa možda nije za stalno, ali privremeno nas napušta i velika nam je radost bila, nešto ćemo kasnije o tome još reći, ali on će nam danas služiti, on je zajedno ovdje sa svojom zaručnicom, sestrom Petrom i zaista ćemo uživati. Biće nam žalosno što odlazi, ali uživat ćemo kada nam bude donosio Božju riječ i kada budemo molili za blagoslov za njihov daljnji napredak u kršćanskom životu. Vidim da se i pastor vratio sa čuvara brata svoga, sigurno umoran jako, ali zajedno ćemo Gospodina proslavljati i njegovo ime veličati i slaviti. Na samom početku želim iz 137. psalma pročitati nekoliko redaka. Nama za pouku, a i prisjećanje kako i na koji način je Bog radio i djelovao među svojim izraelskim narodom. Na obali
rijeka babilonskih sjedjasmo i plakasmo. Spominjući se Siona, o vrbe naokolo harfe svoje bijasmo povješali i tada naši tamničari zaiskaše od nas da pjevamo. Porobljivači naši zaiskaše da se veselimo. Pjevajte nam pjesmu sionsku. Kako da pjesmu Jahvinu pjevamo u zemlji tuđinskoj? Nek se osluši desnica moja, Jeruzalem, ako tebe zaboravim. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. Ako ne stavim Jeruzalem vrh svake radosti svoje. Dobro nam poznat ovaj 137. psalam, ali psalam koji govori mnogo o izraelskom narodu, ali isto tako taj psalam govori i tebi i meni danas. Zamislite izraelski narod, izabranik od Gospodina. Bog ih uvodi u zemlju u kojoj teče med i mlijeko, imaju svega u izobilju i kaže nam Božja riječ, narod se uzjogunio. Narod je počeo djelovati, raditi, živjeti protiv volje svoga Gospodina, svoga stvoritelja, onoga koji ih je izveo iz zemlje egipatske. I onda je Bog rekao, ići ćete kroz Jeremiju na 70 godina u ropstvo. I došao je taj trenutak da se sada nalaze u Babilonu i onda svi oni koji su vidjeli da nekada ste bili, ponosili ste se, hajde, pjevali ste tamo u Jeruzalemu, hajde sada, pjevajte nam sionsku pjesmu. Pjevajte nam sada tu u zemlji kada ste zarobljeni. I onda pogledajte sliku. Kaže, tamo na vodama rijeka babilonskih. Mi tamo bijasmo u jadu svoje harfe, objesili smo vrbe i onda nam rekoše, hajde sada pjevajte. Bez harfe, bez onoga što su imali prije. U toj boli, u svemu onome u čemu su bili, rekli su kako da pjevamo pjesmu sionsku. I onda idemo malo unatrag i kaže nam da to nije trajalo zauvijek. To je trajalo 70 godina. Kad Jahve vraćaše sužnjeve sionske, bilo nam je kao da snivamo. Usta nam bi jako puna smijeha, a jezik klicanja. Među poganima tad se govorilo, velika im djela Jahve učini. Velika nam djela učini Jahve i mi smo opet radosni. Vrati, o Jahve, sužnjeve naše, ko potoke negepske, oni koji siju u suzama, žanju u pjesmi. Išli su plačući, noseći sjeme sjetveno, vratit će se s pjesmom, noseći snoplje svoje. To je odgovor. To je ono što je Bog njima obećao. I onda, kada tu sliku vidimo, kolika je velika radost bila kada su se ponovo vraćali natrag. Kada su ponovo doživjeli ono da ih je Bog susreo, da im je Bog oprostio, da je Bog rekao sada je dosta ropstva. Znači, sestre, zašto ovo govorim vam? To je primjer koji nam je svima jako, jako dobro poznat. Ali da li sebe, da li neke naše mile i drage možemo vidjeti upravo u ovom primjeru? Nije li to žalosno kada netko putuje 5, 10 ili više godina i onda odjednom vidite osobu koja jeste u ropstvu? I znate kako je najlakše vidjeti osobu u ropstvu? Na njenom licu, na onome što ona jeste, onako kako se ponaša. I onda mnogo puta, pa vjerujem i vi ovdje, možda ćete kazati, pogledajte Zvonka, tako se snuždio. Pjevaju drugi, a on šuti. Drugi mole, on sagne svoju glavu. Nešto se s tim čovjekom događa. Vidimo i mi isto jedni na drugima upravo te stvari. Što se to dogodilo? Došao je grijeh u srce nekoga i jednostavno je zarobljen i odveden od Gospodina, odveden u Babilon, odveden u to ropstvo.
Mi znamo za mnoge takve osobe. Braćo i sestre, zato smo ovdje da uzmemo upravo, često puta imamo i na našim molitvenim sastancima upravo tu temu, da molimo za one koji su odlutali između nas. Da molimo za naše najdraže, najmilije koji su odlutali od Gospodina, da ne budu u tom ropstvu, nego da se vrate Gospodinu, da bi ponovo mogli pjevati tu sionsku pjesmu. Kaže, usta nam bijahu onda puna smijeha i jezik klicanja. To je ono što želimo vidjeti. To je ono što crkva Isusa Krista želi vidjeti. Sinove i kćeri koji su pali, otišli su u ropstvo babilonsko, tamo proveli jedno vrijeme, ali dajmo, molimo, tražimo lice Gospodnje, da ih vidimo kako se vraćaju natrag, da ih vidimo radosnih lica, da ih vidimo kako pjevaju, kako uzdižu i kako hvale Gospodina za ono što je učinio za njih. Nije li to poruka za nas? Nije li to poruka za tebe i mene? Ne daj, Gospodine, nikome da zaluta, ne daj, Gospodine, nikome ovdje prisutnom da bude odveden u ropstvo. A vi znate šta je ropstvo? Grijeh je taj koji nas odvodi u ropstvo. Bez obzira što god mi govorili ili ne, danas živimo u teško vrijeme. Nije danas vrijeme kao prije 50 godina. Nije danas vrijeme kao prije 30 godina. Nije kao 15 godina. Danas je teško vrijeme i mi želimo i sa ovoga mjesta reći nemojte se i nemojmo se igrati sa grijehom. Znamo, Biblija govori jasno i glasno što su strašni grijesi, kakve će sve stvari doći na kraju. I onda kako se odnositi, kako doći do te situacije da molimo, Gospodine, oslobodi sužnje, oslobodi one koji su zarobljeni u Babilonu i dovedi ih natrag da se svi zajedno radujemo u prisutnosti našega Gospodina. Nije li to predivno? Hajde da ustanemo i da provedemo jedno vrijeme i ko ima na srcu neka moli, kao što smo sada rekli za sestru, naše sestre Rade. Možda još ima netko koji želi da zajednički molimo. Ko? Bolesne. Dobro, molimo se za sestru Zoru. Ima li još netko ko želi ovako javno reći? Provedemo sada jedno vrijeme u molitvi pred Gospodinom. Aleluja. Jeste. Aleluja. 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 Isus, Isus, aleluja. Molimo te, Gospodine. Aleluja. Aleluja. O, aleluja. Spase naš, hvala ti. Podižemo svoj glas k tebi, Bože naš. Podižemo svoj glas svemoguće. Haleluja, haleluja, slava Bogu na nebesima. Amen. O, Gospodine, hvala ti. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, Isuse, slava ti, haleluja. Isus, Isus, haleluja. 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 Slavimo ime njegovo. Slavimo ime njegovo, glorija. O, Gospodin je Bog naš, slavamo. Haleluja. Haleluja, haleluja. Slavno je, slavno je, dobro. Haleluja, hvala ti, Kriste. Slavimo tvoje ime, Gospodine. Haleluja, haleluja, haleluja. Bog je naš iznad svega, slava Boga. Haleluja, slava na visini. Haleluja, haleluja, haleluja. O, Bože, hvala ti.
Slava na visini. Aleluja, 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 aleluja. Ti si Gospodin Bog naš, slavimo Tvoje ime. Aleluja, aleluja, Gospodine, hvala Ti. Aleluja, slavno ime Njegovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja. Predivan je spasitelj naše duše. Aleluja. Aleluja, aleluja. Isus, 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 aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Isuse, molimo te, Gospodine, molimo te, vrati roblje, vrati izgubljene ovce, vrati sinove i kćeri. O, aleluja, aleluja. Mir, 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 aleluja, aleluja, aleluja. O, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Slavimo ime Njegovo, glorija. Aleluja, aleluja, aleluja. O, Lord, aleluja. Isus, Isus, pastir naš, aleluja. O, pastiru naših duša, aleluja. Želimo ići za Tobom, želimo čuti Tvoj glas, glas dobroga pastira, koji nas zove po imenu. Amen, aleluja. Po imenu nas znaš, hvala Ti. I kosa na našoj glavi izbrojana, jer Ti ih sve znaš, hvala Ti, Bože. Aleluja, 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 aleluja. Slava na visini, glorija, aleluja. Glorija, glorija, slavimo ime Isus, aleluja. Aleluja, Bože, sveto je sveto ime Tvoje, Gospodine. Aleluja, slava Bogu na visini. Amen, aleluja, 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 aleluja. Slavimo Gospodina pjesmom, slavimo ga i veličujemo ime Njegovo. Aleluja. Tebe u moj život, Tvoju ljubav, Tvoju silu, više Tebe u moj život. Cijelim ću Te srcem slaviti ja, izvolim ću Te umom slaviti ja. Svojom ću Te
ću te snagom slaviti ja, jer ti si moj Bog, ti si moj Bog. Ne odustaješ dok gledam sve, srce dajem ti. Ti ne odustaješ dok gledam sve, srce dajem ti. Ti si kao žig na srcu mom, kao žig na mome ramenu, i tvoja ljubav jača je od smrti, ljubomora od groba tvrđa je, i mnoge vode ugasiti je ne mogu. Ti ne odustaješ dok gledam sve, srce dajem ti. Ti ne odustaješ dok gledam sve, srce dajem ti. Ti si kao žig na srcu mom, kao žig na mome ramenu, i tvoja ljubav jača je od smrti, ljubomora od groba tvrđa je, i mnoge vode ugasiti je ne mogu. Dođi, budi vatra u meni, dođi, budi plamen srca mog, dođi, budi vatra u meni, sve dok jednom ne postanemo mi. Dođi, budi vatra u meni, dođi, budi plamen srca mog, dođi, budi vatra u meni, sve dok jednom ne postanemo mi. Ti nikada ne odustaješ od nas, aleluja. Nikada, ovo baš nikada, aleluja. Ne odustaješ dok ne dam sve, srce dajem ti. Ne odustaješ dok ne dam sve, srce dajem ti. Gospodine, ti nikada ne odustaješ. Ti nikada ne odustaješ od nas. I onda kada zađemo s puta tvoga, i onda kada tvoje svete srce gleda žalošću jedno tvoje dijete koje je odstranilo, koje je odlutalo, koje je zalutalo i izgubilo se, ti ga zoveš. Uzimaš tu izranjenu ovcu na svoje rame i nosiš je
i ti joj daješ novi smisao života. I mi ti zahvaljujemo jer nikada, ama baš nikada ne odustaješ od nas. Ti si Bog vjeran, ti si Bog silan i moćan, ti si onaj koji činiš sve novo. Onda kada mi odemo, kada mi zalutamo, kada mi zgriješimo, kada odemo kao izgubljeno sin ili izgubljena kći, ti nas prihvaćaš i čekaš. Ti ne odustaješ nikada od nas, ama baš nikada. Neka ti slava. Haleluja. Haleluja. Gloria. Haleluja. Gloria. Haleluja. Amen. Haleluja. Uzvišen ti si, krasi nad zemljom tvom. Tebi slavim ja, više od svega, slave si dostojan. Ko je kao ti, vladaš u pravdi, ljubavi moći, zastavu tvoju podiže. Tebe slavim ja, Oče moj, tebi pjevam ja. Nema niko kao što si ti, samo ti moj Simon. Tebe slavim ja, cijelim nebom tebi klanjam se. Pričam sveci dok te slavim, cijelim srcem, dušom svojom. Uzvišen ti si, krasi nad zemljom svom. Tebe slavim ja, viši od svega, slave si dostojan. Ko je kao ti, vladaš u pravdi, ljubavi moći, zastavu tvoju podiže. Tebe slavim ja, Oče moj, tebi pjevam ja. Nema niko kao što si ti, samo ti moj Simon. Tebe slavim ja, cijelim nebom tebi klanjam se. Kličem sveci dok te slavim, cijelim srcem, dušom svojom. Tebe slavim ja, Oče moj, tebi pjevam ja. Nema niko kao što si ti, samo ti moj Simon. I tebe slavim ja, cijelim nebom tebi klanjam se. Kličem sveci dok te slavim, cijelim srcem, dušom tvojom. Haleluja, haleluja.
za vrijeme ove pjesme pjevat ćemo još 2 pjesme, sabrat ćemo naš dobrovoljni prilog. O, zapali plamen sad u srcu mom. Ipak ćemo pjevati prvo Ima jedan vjetar. Ima jedan vjetar, svugdje prisutan, silni dah sa neba, puše ponovno. Ne znaš kamo ide, i otkud dolazi, neka takne u mene. Vatra s oblaka, nježni sveti plave, grijeh sa viskara. Pusti neka gori, neka spali sve, neka gori kroz mene. Neka gori kroz mene. Tvoja vatra neka gori kroz mene. Ima jedno svjetlo veličanstveno, svijetli kroz mene. Tvoje svjetlo neka svijetli kroz mene. Tvoje svjetlo neka svijetli kroz mene. Aleluja. Gospodine, zapali taj plamen sada u srcu mom. Neka jasno gori tebi spasu mom. Želim da ti predam cijeli život svoj. Gospode Bože, ti uz mene stoj. Neka ovo bude molitva svakoga ovdje prisutnog. I dok pjevamo ovu pjesmu, neka to bude pjesma upravo. Neka ta vatra gori u meni.
O zapali plamen sad u srcu mom, neka jasno gori tebi spasu mom. Želim da ti predam cijeli život svoj, Gospode Bože, ti uz mene stoj. Izvorom iljuta, izvor radosti, neka moj život sasvim ispuni. Čuj moju molbu, moje pale glas, Gospode Bože, uvijek svaki čas. Čuvaj me u kući i u opasnosti, ti si moćni Gospod, izvor snage si. Tvoje jasno svjetlo svijetli u moj mrak, neću stog zalutat jer si oslonjan. Izvor života, izvor radosti, neka moj život sasvim ispuni. Čuj moju molbu, moje pale glas, Gospode Bože, uvijek svaki čas. Ajde i ja budem svuda svijetli sjaj, drugi da po meni nalaze svoj spas. Tužbe da umukne i da slavim te, jer spasenje iđe naš smutnike. Izvor života, izvor radosti, neka moj život sasvim ispuni. Čuj moju molbu, moje pale glas, Gospode Bože, uvijek svaki čas. Izvor života, izvor radosti, neka moj život sasvim ispuni. Čuj moju molbu, moje pale glas, Gospode Bože, uvijek svaki čas. Neka Božji narod kaže amen. Izvolite, zauzmite vaše mjesto i očekujemo ono što će nam naš brat Marko sada donijeti, Božju poruku, poruku koju je Gospodin uputio kroz ovu Bibliju svim generacijama, pa tako i našoj danas. Izvoli, brat Marko. Hvala, brate Zvonko. Mogu reći samo amen na to što ste rekli. Svima želim srdačan pozdrav i Božji blagoslov, Božji dodir sada. Vjerojatno ste već doživjeli, ako niste još, od srca vam želim da doživite Božji dodir ovo jutro, njegovu prisutnost, njegovu riječ, njegov blagoslov, njegovu milost. Danas je dan kada se selim iz Osijeka, nakon skoro 6 godina, selim se za Zagreb i uskoro za Sjedinjene Američke Države na nastavak studija i specijalizaciju i rad. I s jedne strane malo se žalosno osjećam jer sam dugo ovdje s vama, vi ste moja zajednica, moja duhovna obitelj, no ne smatram da je to rastanak. Imam vjeru da će se naći način da i nakon povratka iz Amerike, iako možda neću
stanovati u Osijeku, da će se naći način da dolazim ovdje služiti vam. Ipak ste vi zajednica koja me šalje u Ameriku, vi ste zajednica gdje sam i stekao sva poznanstva koja sam stekao, koja su mi omogućila put u Ameriku i to nikada neću zaboraviti. A vi me podsjećajte u svojim molitvama, na to molim vas. Prije propovjedi želio bih podijeliti s vama radost i sreću. Naime, moja zaručnica, smo se zaručili i eto, zanimljivo je da je, hvala Bogu, nedavno smo se zaručili, danas smo to htjeli podijeliti s vama, mnogi od vas već to znaju, ali evo je prva nedjelja da smo zajedno ovdje. Zanimljivo je da smo se, iako smo oboje iz Zagreba, poznali u Osijeku. Ipak je Osijek grad, koji ima itekako veliku važnost. Tako, ja sam jako sretan, zahvalan za sve molitve i eto, vjerujem da je to jedna uslišana molitva. Zamolio bih, evo, moćeš malo doći pozdraviti, samo tek toliko da te vide. Evo, ja vas svima želim zahvaliti, kao što je u mom srcu porasla ljubav za Marka, porasla je i za Osijek i za vašu crkvu. Želim vam zahvaliti svima na molitvama i podršci koju ste imali do sad za mog Marka, a onda i na osjećaju pripadnosti koju sam ja imala od prvog dana kada sam došla među vas, na osjećaju zajedništva. Osjećala sam se kao dio vaše obitelji i na tome vam zahvaljujem i na svim molitvama koje ste do sad uputili, za njega, za nas i koje ćete uputiti. Hvala vam puno. Preporučujemo se naravno i dalje u vaše molitve. Naime, datum vjenčanja još ne znamo, nemamo, tako da nam je potrebno Božja mudrost, Božja providnost i njegovo vodstvo. U tome molimo za molitve. U srijedu sam najavio da ću u srijedu i danas u dvije propovjedi pokušati s vama podijeliti koje su dvije osobe najviše i koji dalje najviše utječu na moju vjeru, na moju duhovnost, na moj duhovni rast, na moj odnos s Bogom i na moj život općenito. Izvan svake kategorije, naravno, Gospodin Isus Krist, moj spasitelj, naš spasitelj. Da me nije spasio, ne bi ni mogao danas govoriti o tome, ne bi ni bilo mog duhovnog života, tako da je on izvan te kategorije. Počeli smo s kraljem Davidom i na temelju Psalma 25 osvrnuli smo se na neke od njegovih prekrasnih vrlina, kao što je njegova poniznost, jer bez obzira što je bio kralj, bez obzira što je bio Jahvin izabranik i pomazanik, bez obzira na sve njegove uspjehe, sačuvao je poniznost pred Bogom. Sačuvao je poniznost pred Bogom, sačuvao je svjesnost ko je on, da je on samo čovjek, a da je Bog taj o kome sve ovisi. Osvrnuli smo se na njegovo pouzdanje u Božji plan, prije svega u pouzdanje u Božje vodstvo, molitvu Boga da ga vodi, molitvu Boga da mu otkrije svoju volju i istinu. Osvrnuli smo se na njegovo pouzdanje u Božju milostivost, u Božju dobrotu, u Boga koji je dobar, koji je nježan, koji oprašta, ali također vidjeli smo da je imao itekako strah Božji. Tog istog Boga se i bojao. I zašto je mogao imati takav odnos s Bogom? Zato što se prema Bogu, prema Jahvi odnosio kao prema svome ocu. Naime, bez obzira što je on bio kralj, bez obzira na sve njegove uspjehe, na sve blagoslove koje je doživio, David je dobro znao o kome ovisi i njegova sudbina i sudbina Izraelovog naroda. Znao je da ovise o Božoj milosti i znao je da je sve to Jahvina zasluga, Božja zasluga i zato je se prema tom Bogu odnosio kao onom koji ga spašava, koji ga može spasiti, koji ga ljubi, ali upravo kao dijete koje je svjesno svoje ovisnosti o ocu, isto se tako bojao da svojim grijehom i svojim propustima ne povrijedi odnos koji ima sa svojim ocem, ne naruši odnos koji ima sa Jahvom. I ostao je kao jedan prekrasan primjer pobožnosti, jedan prekrasan primjer duhovnosti i ljudskosti općenito. To je prva osoba o kojoj sam htio s vama podijeliti. A prije nego što pređem na drugu osobu koja najviše utječe na moju vjeru i na moj odnos s Bogom, dopustite mi malo da rezimiram svoj boravak ovdje sa vama. U ovu zajednicu sam došao u jednom veoma osjetljivom razdoblju svog života. Bilo mi je potrebno mnogo podrške, mnogo pomoći, mnogo osjećaja razumijevanja, mnogo osjećaja prihvaćenosti, mnogo topline, mnogo milosti, mnogo opraštanja, mnogo vjetra u leđa, mnogo molitve, mnogo svega onoga čega mi je falilo, a falilo mi je mnogo toga. Imao sam zaista
i sreću i Božju milost da sam od početka svog studija teologije, jer sam zbog studija i došao u Osijek, nekako se uključio ovdje u zajednicu, u duhovne aktivnosti koje su se ovdje dešavale. Sjećam se jutarnjih molitava s bratom Krunom koji su mi tijekom prvog studija teologije bilo od životne važnosti. Sjećam se već i zahvalan sam za to što su braća prepoznala moj poziv, iako nisam još bio vješt, iako nisam još bio izgrađen, iako nisam još bio onako možda uvijek i ni sladak za slušanje, ni za suradnju sa mnom, dali su mi priliku da steknem iskustvo, uključili su me u službu, da se učim, da naučim i za to sam jako zahvalan jer sam imao priliku biti dio ovakve zajednice koja i nije baš tipična zajednica u našem cijelom savezu i u našoj zemlji, budući smo brojčano zaista blagoslovljeni, ima nas mnogo iskustva, mnogo mudrosti, mnogo različitosti, mnogo različitih pozitivnih iskustava koje sam mogao ovdje naučiti od vas i zaista sam sretan i zahvalan Bogu što sam baš upravo ovdje bio među vama svo ovo vrijeme. Ostavili ste velik pečat na mene. Tijekom studija teologije i tijekom boravka u vašoj zajednici ukazale su mi se mnoge prilike, upoznao sam mnoge ljude, mnogu braću i sestre koja su mi pomogli i koja su jako utjecali na tu pozitivnu priču moga života, na tu promjenu koju sam doživio, naime zbog činjenice da sam čovjek, da sam grešnik, da sam grešan, zbog činjenice da sam živio jednim nezdravim načinom života prije nego što mi je Bog iskazao milost, prije nego što me spasio, zbog možda nekih životnih okolnosti, bilo mi je potrebno puno mijenjanja. I dalje mi je potrebno mijenjanja, ali zaista mi je bilo potrebno puno mijenjanja navika, karaktera, ponašanja, razmišljanja, načina komunikacije, govora, odnošenja s ljudima oko sebe i imao sam priliku ovdje među vama stječi mnogo pozitivnih primjera i Bog mi je iskazao milost i to je divno čudo da sam mnoge navike, mnoge štetne načine življenja, funkcioniranja, razmišljanja, ponašanja, da su se mnogi promijenili u meni. I zaista sam zahvalan Bogu za to čudo transformacije koje sam proživio i koje proživljavam, u koje duboko vjerujem da Bog može svakoga promijeniti. No, bila je potrebna podrška mnogih od vas i zato sam jako sretan što sam bio ovdje i što jesam ovdje i što ću, vjerujem, još biti ovdje. Bila mi je neophodna i podrška moje obitelji, za što sam jako zahvalan. Bez njih isto to ne bi bilo moguće. Imao sam veliku podršku svoje obitelji na sve načine i nije bilo nikakve prepreke s njihove strane za moj ulazak u službu, za moj studij teologije u 30. godini, u vremenu kad od teologije nema kruha, u vremenu kada s 30 godina mnogi već grčevito rade i naporno rade i trude se marljivo da steknu neke mogućnosti za sebe i svoju obitelj. Ja sam doživio poziv Božji, otišao studirati teologiju, mnogi su se čudili tome, mnogi su me pokušavali ispriječiti, no zanimljivo moja obitelj nije. I hvala Bogu za to. Što sam imao podršku, još uvijek imam njihovu potpunu podršku. Upoznao sam i mnoge braće i sestre iz drugih zajednica, iz drugih država i dobio sam i neke i stipendije i financijsku pomoć i priliku da upoznam neke ljude. I zaista se iz svega toga razvila jedna lijepa životna priča koja sada i nastavlja se činjenicom da sam i upoznao, vjerujem, ženu svog života. Zaručili smo se, to je znak odluke koju smo donijeli da ćemo se i vjenčati i da ćemo živjeti zajedno dok nas smrt ne rastavi ili, kako je rekao njen tata, moj metak. Malo se našalio, ali jasno je što misli o tome, ne? Tako da, uz to dobio sam zaista lijepu priliku da nakon što sam odradio staževe koje sam trebao u Osijeku kao socijalni radnik u dječjoj udruzi Breza, gdje sam radio s djecom kojima je zaista bila potrebna podrška isto kao i meni i sam koji sam primio tu podršku, sam nekako se trudio prenijeti tu podršku tamo i ostvarili smo jedan dobar odnos, sprijateljio sam se s njima, imao sam s njima odnos poput brata i to mi je velika radost, zadovoljstvo, ali i ohrabrenje za dalji razvoj u tom smjeru, u smjeru službe dušebrižništva i savjetovanja. Također i u ovoj zajednici sam odradio staž, sve ove godine to se sve nekako uračunava u moju praktičnu službu, u moj staž i to je bilo prepoznato od ljudi gdje sada idem u
Illinois, u grad Wheaton, predgrađe grada Chicaga, na jedan lijepi, veliki kršćanski koledž, gdje sam dobio priliku da nastavljam svoj studij, ali prije svega sam odabrao taj fakultet zato što uz studij, čitavo vrijeme studija traja praktična služba i stažiranje. Dakle, od prvog dana osoba koja dođe na studij nije ostavljena knjigama, nego s njom se cijelo vrijeme bave ljudi, ali se i mi koji se želimo specijalizirati u tom smjeru od početka bavimo drugim ljudima i neko nas nadzire, neko nas mentorira i neko nas poučava u čemu smo dobri, u čemu griješimo. Dakle, zbog tog sam najviše odabrao taj studij, zbog te praktične vrijednosti i snage koju tamo mogu dobiti. Prilika je zaista prekrasna i rijetka, iz mnogih dijelova svijeta ljudi koji žele služiti se prijavljuju, a nekolicina samo dobija priliku i upisati se, a kamoli dobiti stipendiju. Ja sam bio sretan, dobio sam ogromnu stipendiju koja mi pokriva sve troškove života i stanovanja i studija u Sjedinjenim Američkim Državama i to prepoznajem kao Božji poziv, kao Božja otvorena vrata u tu službu. Vjerujem u jednu budućnost u kojoj ću svoje darove, sve što sam naučio, sve što je Bog nekako u meni izgradio, znati podijeliti s drugima. Potrebno mi je mnogo učenja, još mnogo iskustva, mnogo molitve, ali vjerujem da će se Bog pobrinuti i zaista vjerujem u jednu pozitivnu budućnost u smjeru svrhovitosti mog života, u smjeru moje zaposlenosti, mojeg pouzdanja u Boga koji je onaj koji je to sve započeo u meni. Vjerujem da će on to i dovršiti i prepuno je tu tih svijetlih trenutaka, tih pozitivnih iskustava i svjedočanstava. Zaista ne volim mnogo o tome ni pričati, jer može neko pomisliti da se hvalim, ali nemam se čime pohvaliti jer vjerujem da je to zaista sve nekako Božja milost i Božji darovi koje dobijam da bi i znao dijeliti s drugima i biti njegovo sredstvo u ovom ranjenom, povrijeđenom i često izgubljenom svijetu. No, kada razmišljam i kada trebam podijeliti koji su nekako trenuci koji su također u sve blagoslove, u sve znake i potvrde Božjeg poziva, Božje naklonosti, Božje milosti, Božje providnosti u mom životu, koji su trenuci koji su me jako obilježili, koji su jednako obilježili moju vjeru, moju moj životni put i moje svjedočanstvo i mene kao osobu, bili su oni trenuci kada sve nije izgledalo tako sjajno i bajno. Bili su trenuci kada nisam možda bio toliko radostan, bili su trenuci kada možda nije sve tako pozitivno zvučalo. Čak bi se usudio reći da češće takve trenutke pamtim kao one ključne trenutke gdje je moja vjera se izgrađivala, gdje sam se ja izgrađivao kao osoba, gdje je raslo moje pouzdanje u Boga, gdje se lomio moj grešni karakter, gdje sam shvaćao koliko mi je potrebno mijenjati se, gdje je to bilo nekada neugodno, a često i bolno. Često je bilo bolno shvatiti koliko god čovjek ima visoko mišljenje od sebi kad nekako životne situacije, okolnosti pokažu koliko smo slabi, koliko smo nesavršeni, koliko smo skloni pogriješiti, koliko smo skloni povrijediti jedni druge, koliko smo sebični, koliko smo tašti, koliko smo ponosni, koliko možemo biti oholi i tako dalje, da ne nabrajam i druge neke negativne osobine kojima smo skloni. To su također bili trenuci u kojima se jako moja vjera izgrađivala, u kojima se moj karakter jako izgrađivao i često takve trenutke pamtim kao one prijelovne trenutke u svome životu i u svome odnosu s Bogom. Naime, od prvih dana studija teologije, usporedno sa prekrasnim trenucima, bilo je trenutaka u kojima sam se osjećao isfrustrirano, razočarano, neka moja očekivanja se nisu ispunila, neka očekivanja od nekih ljudi se nisu ispunila i osjećao sam se nekada prevareno, razočarano, ljuto, srdito. Imao sam problema da oprostim drugima, imao sam problema da oprostim sebi, imao sam problema da sam se smatrao boljim od drugih, imao sam problema da sam se smatrao pametnijim od drugih, imao sam problema da sam se smatrao pravednijim od drugih i to su bili trenuci koji nisu bili ugodni, to su bili trenuci popraćeni frustracijama, tjeskobom, depresivnošću i sjećam se trenutaka u kojima sam se osjećao tako loše da je i moja vjera bila slabija, da je moj odnos s Bogom bio težak i da sam sam sebi u tim trenucima bio težak, a mogu misliti kako sam onda bio ljudima
oko sebe, siguran sam da ste u mnogim trenucima morali me više podnositi nego što ste bili blagoslovljeni mojom službom. Siguran sam da ste u mnogim trenucima morali više trpiti, pogotovo oni koji su me dobro poznavali, mene nego što sam vas usrećivao i radovao. No, hvala Bogu za to što smo zajednica, što smo obitelj u kojoj vlada Božja milost, Božji oprost i u kojima nosimo jedne s druge, nosimo i dobro, ali zajedno smo i onome teškom, onome manje dobrom i da ne kažem zajedno smo i u zlu kada se dešava ono što nije dobro. Tu smo da budemo jedni za druge, da se bodrimo, da se nosimo, da se guramo dalje. Ja sam to doživio ovdje i zato vjerujem u tijelo Kristovo kao savršeno tijelo za duhovni rast, za izgradnju i za rast u vjeri i za rast u Kristu. To su bili trenuci koje pamtim, no u jednom od takvih trenutaka u kojem je možda kulminiralo svo to moje nezadovoljstvo, sva moja frustracija, svo moje razočaranje, sva možda moja kriva očekivanja od sebe, od drugih ljudi, od života, od Boga, krivo oslanjanje na krive stvari, težnja za nečime što me zapravo ne može ispuniti, težnja za možda lagodnijim životom, težnja za više novca, težnja za više komfora, težnja za više sigurnosti, težnja za više časti, težnja za više poštovanja. Kada je to nekako u meni kulminiralo, kada je došlo do jednog loma i kraha, doživio sam jedno stanje u kojem sam se zaista osjećao depresivno, trajalo je nekoliko tjedana, nisam imao previše volje, no u tim trenucima osoba kojoj danas želim govoriti, njegov život, njegove riječi, njegovo svjedočanstvo me izvuklo iz takvog stanja, duboko se urezalo u mojem srcu poglavlje koje ću vam sada čitati i poruka i koncept o kojem je apostol Pavao piše u drugoj poslanici Korinčanima u 12. poglavlju, jedan koncept koji je zaista Božji plan i Božja mudrost za sve nas i za ljudski život. Prije nego što počnemo čitati drugu poslanicu Korinčanima, pomolit ću se za Božju riječ. Oče Bože naš, ovisimo o Tebi, ovisimo o Tvojoj milosti, ovisimo o djelovanju Tvoga duha, ovisimo o Tvojoj mudrosti, ovisimo o istini, ovisimo o Tvojoj pravednosti, ovisimo o Tvojoj ljubavi. Molimo Te, progovori nam danas kroz svoju riječ, utisni nam u srce svoju riječ, mijenjaj nas da Te proslavimo takvi slabi, a promijenjeni. Kristu nalik, Tebi na slavu. U Kristovo ime i molimo i zahvaljujemo. Amen. Druga poslanica Korinčanima, 12. poglavlje. Ako treba da se hvalim, to istina nije uputno. Pristupit ću k viđenjima i objavama Gospodnjim. Poznajem čovjeka u Kristu koji prije 14 godina, ne znam da li s tijelom, ne znam da li bez tijela, to Bog zna, bio uznesen do 3. neba. Za tog čovjeka znam, ne znam da li u tijelu, ne znam da li izvan tijela, to Bog zna. Da bi uznesen u raj i da je čuo neizrecive riječi koje čovjeku nije dopušteno izreći. U pogledu toga čovjeka hvalit ću se, a u pogledu sebe samoga neću se hvaliti osim svojim slabostima. Ovo mi u trenucima kušnje, u trenucima, u teškim trenucima, zaista čudno zazvučalo. Naime, nekako sam razumijevao i nekako sam vjerovao da su Božja viđenja, Božje objave, Božji nadnaradni znaci, čudesa Božja u našem životu nešto za čime treba itekako čeznuti, nešto na čemu treba itekako graditi svoju vjeru, nešto što zaista spada u nešto što nam daje samopouzdanje, o čemu treba govoriti i nešto na temelju čega se prepoznaje Božji poziv u našem životu. I razmišljajući tako, jako mi je teško bilo suočiti se sa životnim trenucima u kojima nema viđenja, u kojima nema objava, u kojima nema čudesa, u kojima nema neke nebeske radosti. Zaista mi je bilo teško suočiti se sa životnim trenucima u kojima sam se sam našao, kada me srce boljelo, kada mi je duša patila, kada sam se osjećao teško. Teško mi je bilo prepoznati Boga u svom životu u tim trenucima, budući sam dobrim dijelom smatrao
da se Bog očituje nadnaravnim viđenjima i objavama, nadnaravnim čudesnim znacima i tako potvrđuje svoju prisutnost u našem životu. Ovdje sam vidio da apostol Pavao čak ne želi ni reći da je on taj koji je doživio ta viđenja i objave. Zašto? Nego govori o čovjeku koji je to doživio, a kaže, što se tiče mene, neću se hvaliti time, nego ću se hvaliti svojim slabostima. I zanimljivo je, kada pogledamo njegove poslanice, naime iz dijela apostolskih čitamo koliko je život i služba apostola Pavla bila popraćena upravo nebeskim viđenjima, nadnaravnim Božjim čudesima i znacima, to se vidi iz pera apostola Luke, no kada čitamo poslanice apostola Pavla, koje sačinjavaju veći dio Novog Zavjeta, ne nalazimo puno govora o tome. Zar ne? Ne spominje on u svojim poslanicima čuda Božja u svome životu, ne spominje nadnaravne znake, toliko ne spominje nadnaravne objave, nego čime se apostol Pavao bavi svojim poslanicama? Tumačenjem Božje riječi, izražavanjem svoje pastoralne skrbi i brige za zajednice koje je osnova ili kojima je želio služiti. To je glavni naglasak svih njegovih poslanica, dakle, tumačenje Božje riječi, odnosno njegova pastoralna skrb, njegova briga za zajednicu, odnosno za ljude u tim zajednicama. To je ono glavno čime odišu sve njegove poslanice. To mi je u tim trenucima jako mi je zaintrigiralo moje srce i počela je moja unutarnja promjena koju sam tada doživio i koju još uvijek proživljavam. Naime, apostol Pavao ovdje čak to ne smatra uputnim, hvalisanje nebeskim viđenjima i objavama. I ja moram priznat da sam do tada mnogo čezno upravo za time, za nebeskim viđenjima i objavama i nekako su me najviše fascinirali ljudi čiji život popraćen nebeskim viđenjima i objavama. I kada bi birao literaturu koju ću čitati, nekako su me najviše takve knjige privlačile u kojima na svakoj drugoj stranici neko čudo, neka čudesa, neke nadnaravna viđenja i objave i to je nekako najviše hranilo moju vjeru, no činjenica da u mom životu i u životu mnogih od nas toga toliko nema, me razočaravala, me frustrirala i moja vjera je tu već bila ugrožena. I ovaj odlomak mi je mnogo pomogao da steknem jedan biblijski, jedan ispravan stav, jedan apostolski stav o tome. Jer to su riječi apostola Pavla. Međutim, on ovdje čak kaže da će se hvaliti svojim slabostima. Koja je tu logika, braćo i sestre, odnosno svi prisutni? Koja je logika da se neko hvali svojim slabostima? Pa mnogi dio svoje životne energije, mnogi dio sebe ulažemo upravo u to, ili da ne bi bili slabi, ili da bi nekako sakrili, da bi nekako prikrili svoje slabosti, da bi nekako zanijekali svoje slabosti. Pogledajmo samo vođe ovoga naroda. Pogledajmo samo vrijeme u kojem živimo. Pa čini se da upravo sakriti svoje slabosti, lagati o njima, ne priznati i čini se nešto sasvim normalno, nešto sasvim poželjno i nešto u biti što niko ne želi. Niko ne želi niti priznati svoje slabosti, a kamoli hvaliti se svojim slabostima. Zar nije to nekako logika života danas, logika života u svijetu, logika života? Međutim, to nije Božja logika. To je logika ljudi koji su vođeni sebičnošću, to je odlika ljudi koji su vođeni pohlepom, to je odlika ljudi koji su vođeni taštinom, to je odlika ljudi koji su vođeni ohološću, da ne samo da ne žele priznati svoje slabosti, nego da još lažu o njima i još optužuju druge koji razotkrivaju njihove slabosti. Koja izvrnuta Božja logika onoga što je Bog naumio i onoga čemu nas poučava Božja riječ, zar ne? Jer prepoznajemo to u životu oko nas i u današnjem vremenu. Međutim, apostol Pavao, koji je toliko dobra mogao iznijeti i hvaliti se Božje milosti i Božje dobrote koje je doživio i svih fenomenalnih stvari koje je Bog po njemu učinio, on ovdje kazuje i poučava da će se hvaliti svojim slabostima. Zašto je to tako? Pročitajmo njegovo objašnjenje od 6. retka. Istina, kad bih se i htio hvaliti, ne bih bio bezuman, jer bih istinu govorio. No, uzdržavam se, da ne bi tko meni stvorio viši pojam od onoga što vidi na meni ili čuje od mene. Naime, kao što smo spomenuli kralja Davida, koji bez obzira na to što je bio kralj, bez obzira na sve blagoslove, bez obzira na pomazanje koje ima od samoga Boga, on je ostao ponizan. Ostao je svjestan da je čovjek, ostao je svjestan da je griješnik i da ovisi o Božjoj milosti. Tako je apostol Pavao.
bez obzira na sva ta nadnaravna viđenja i objave, on je ostao svjestan svojih slabosti i ostao je svjestan da, iako je Božji apostol, da se i on može uzoholiti. I to je pouka njegova svima, da bez obzira koliko nam dobro ide u životu, bez obzira koliko nam je dobro, koliko smo uspješni, koliko smo blagoslovljeni, u svakome trenutku to u nama može proizvesti oholost. I apostol Pavao, da ne bi sam sebi dopustio da se uzoholi, ne želi uopće spominjati te znake Božje milosti. Zašto? Zato što su to prije svega znaci Božje milosti. To nije njegova zasluga. Svakog kog Bog blagoslovi i preko kojega Bog djeluje, to je Božja zasluga i Bogu pripada sva slava i čast, a apostol Pavao je znao kakvi su njegovi slušatelji crkve i ljudi koji su tamo bili, a znao i kakvi smo svi, a kaže: no uzdržavam se da ne bi tko o meni stvorio viši pojam od onog što vidi na meni ili čuje od mene. Apostol Pavao je znao, ako bude previše govorio o nadnaravnim viđenjima, objavama, čudesima, da će ljudi u njemu početi prepoznavati nešto što on nije. Da će mu ljudi početi davati više časti nego što mu trebaju dati, da će ljudi početi u njemu prepoznavati nekoga koji ih može iscijeliti, koji ih može spasiti, koji ih može osloboditi i da fokus neće biti na onome koji jedini to može, znači Gospodinu, nego da će se početi pouzdavati u apostola Pavla. Zanimljivo je da i danas postoje osobe, da danas postoje vođe koji grade karijeru na Božjoj milosti, koji grade karijeru na čudima, koji grade karijeru na Božjim znacima koje Bog čini, a oni grade svoju karijeru na to i nerijetki grade i svoje bogatstvo na tome. Upravo suprotno apostol Pavao ovdje poučava, znajući koliko je i on i svako od nas sklon da se uzoholi, ali je i znao da mi ljudi se znamo zakačiti na čovjeka koji nam izgleda impresivno, koji nam izgleda snažno, koji nam izgleda hrabro, koji nam izgleda onako kako mi čeznemo da se mi osjećamo kad neko tako izgleda, kad neko tako govori, kad neko tako propovjeda, onda mi takve ljude težimo smatrati za više od onoga što je. Apostol Pavao je rekao: želim da se na meni vidi samo ono što se vidi na meni, ono što ja zapravo, ko ja, bez ne Božja milost, nego ja mogu i onoga što ja govorim. A to za sve ostalo Bogu pripada slava i apostol Pavao o tome ne želi previše ni govoriti. Čitamo dalje od 7. redka, naime, apostol Pavao imao određenu slabost. Čitamo: i da se ne bih uzoholio zbog obilja objava, stavljen mi je trn u tijelo, Sotonin poslanik, da me trajno muči da se ne uzoholim. Zato sam 3 put molio Gospodina da prestane, a on mi je odgovorio: dosta ti je moja milost, jer se moja snaga savršeno očituje u slabosti. Naime, do danas je ostalo nepoznati koji bi bio to Sotonin poslanik, negdje anđeo, Sotonin negdje u engleskim biblijama messenger, koji Pavla cijelo vrijeme podsjećao na tu određenu slabost koju ima. Da li je to bila bolest, da li je to bio neki fizički nedostatak, neko ograničenje, neki karakterni nedostatak, ne znam i ne vjerujem da ćemo saznati dok ne upoznamo apostola Pavla osobno. No, apostol Pavao imao jednu tešku slabost koja ga je jako mučila i sam ovdje svjedoči o težini te slabosti, da ju naziva Sotoninim poslanikom. Toliko mu je bilo teško da je to smatrao nečime što dolazi od samog Sotone, koliko ga je to mučilo. I 3 put je molio Gospodina da prestane, a vidimo da Bog je cijelo vrijeme znao za tu Pavlovu slabost. I odgovorio mu je na njegovu molitvu da ga Bog oslobodi te slabosti: dosta ti je moja milost, jer se moja snaga savršeno očituje u slabosti. Nekoliko tu važnih lekcija možemo naučiti. Prva je ta da apostol Pavao nije naveo koja bi to bila slabost. Mi bi možda voljeli znati koja je to slabost, ali ja vjerujem da je Bog u svojoj mudrosti po Duhu Svetome ostavio to neizrečenim do kraja, jer na taj način svaka osoba koja se nađe u određenoj slabosti, svako od nas koji ima određeno ograničenje, može se naći utjehu i snagu upravo u ovom principu, da se Božja milost savršeno očituje u našim slabostima. Dakle, bez obzira o kakvoj slabosti našoj se možda nekada radi, o našim ograničenjima, o našim životnim borbama, teškoćama, o bolestima,
možemo pronaći utjehu, hrabrost, vjeru i Božju pouku u ovome što je apostol Pavao doživio. Dosta ti je moja milost, jer se moja snaga savršeno očituje u slabosti. Također je veoma znakovito da apostol Pavao u biti samo 3 put molio Gospodina da prestane. Šta to znači? Apostol Pavao, zar nije imao vjere da moli i više od 3 puta, da neprestano donosi Bogu svoju slabost, da neprestano živi boreći se sa svojom slabošću i moleći Boga da ga oslobodi, ili je neko drugo značenje tu? Naime, možemo vidjeti da je nakon 3 puta Gospodin odgovori apostolu Pavlu. I znači da je apostol Pavao ovdje, na temelju svoje molitve, na temelju Božjeg odgovora, prihvatio sebe s tom slabošću. To je bio izvor promjene u njemu, izvor te njegove osobne transformacije, kada je shvatio na temelju Božjeg odgovora da Bog neće oduzeti tu slabost. Mora je prihvatiti sam sebe sa tom slabošću. I to je, ja vjerujem, zdrav način nošenja sa slabošću za sve nas. Postoje određene ograničenosti, određene možda poteškoće i slabosti koje imamo u životu i ako se borimo protiv toga, ako ne možemo to prihvatiti, zapravo idemo sve dalje od slobode, sve dalje od iscjeljenja, sve dalje od mjesta u kojem možemo dopustiti Bogu da se proslavi svojom milošću i kroz naše slabosti. Zato što živimo onda u raskoraku sa realnošću. To ne znači da ne trebamo moliti Boga, ali znači da trebamo prihvatiti se takvi kakvi jesmo i onda moliti Boga za njegovu snagu, za njegovu milost, moliti da nas promjena, da mijenja naš stav, našu osobnost, a ne samo da mijenja naše okolnosti ili da nam omogući puno lagodniji i komotniji život kakav možda nekad priželjkujemo ili zdraviji život. Dakle, u prihvaćanju svojih slabosti nalazi se isto tako lijek upravo od istih slabosti, naravno prihvaćanju svojih slabosti i oslanjanju na Boga da nam može pomoći i u našim slabostima, jer se njegova snaga savršeno očituje u slabosti. Kako se Božja snaga očituje u slabostima? Jedan točniji prijevod, ja mislim da bi bio da se Božja snaga usavršava u našim slabostima. Jer se moja snaga savršeno očituje u slabosti. Pitamo se možda kada smo slabi, kada se nalazimo u slabostima, kada smo bolesni, kada smo u kušnjama, kako se to Božja snaga usavršava u tim trenucima u našem životu. Kako? Bože, kako? Nažalost, dio naše ljudske naravi je takav da je potrebno nekad da se nađemo u teškim trenucima, jer u takvim trenucima nekako po svojoj prirodi više tražimo Boga, zar ne? U takvim trenucima više na Boga mislimo, više mislimo na Božju pomoć, više se molimo. I u takvim trenucima onda se naša vjera u Boga izgrađuje, usavršava se Božja milost koju onda primamo, na koju se oslanjamo i to je upravo svjedočanstvo apostola Pavla koji govori: prema tome, vrlo ću se radije nego da tražim oslobođenje, hvaliti svojim slabostima da se na meni nastani snaga Kristova. U trenucima kada je slab, on se obraća Bogu, on se pouzdaje u Boga, on vjeruje Bogu i tako se Božja snaga i Božja milost usavršava u njemu. I tako on raste njegova vjera, raste njegovo pouzdanje, usavršava se i to je princip za sve nas. Da upravo kada nam je teško, da upravo kada smo slabi, tada Bog može očitovati i usavršiti se njegova milost u našem životu ako se pouzdajemo, ako unatoč boli, unatoč slabosti, unatoč zbunjenosti, strahu, nevjerici, ako unatoč tome se oslanimo na njegovu milost, ako se unatoč tome pouzdajemo u njegov odgovor, ako se unatoč tome pouzdajemo i dalje u njegov plan. To je svjedočanstvo apostola Pavla. Meni je upravo ovaj odlomak i pouka tog odlomka pomogla u trenucima mojih tegoba i dalje mi pomaže, i dalje mnogima pomaže. To je jedan koncept koji je veoma poznat u pastoralnom radu, jer život je obilježen mnogim teškim i bolnim trenucima. I ponekada zaista se može činiti da je Bog daleko, da mu nije stalo, da njegova milost je otišla od nas ako se osvrnemo na težinu trenutka u kojem se nalazimo, ako promotrimo bolest, ako promotrimo slabosti. Međutim, svjedočanstvo apostola Pavla i mnogi drugi kroz povijest crkve, kroz povijest kršćanstva govori upravo suprotno. Koliko najdivnijih ljudi na ovome svijetu su ljudi koji su upravo u boli,
upravo u patnji, upravo u teškoćama pronašli Božju milost, ali zanimljivo je da najčešće takvi ljudi onda to odluče dijeliti s drugima. To odluče dijeliti s drugima, poput apostola Pavla, poput drugih mučenika, poput drugih koji su bili progonjeni. Najdivniji ljudi su oni ljudi koji su doživjeli Božju milost i onda odlučili to nesebično dijeliti sa drugima. Ne živjeti da steknu sebi, ne živjeti da za svoje nekako čast, za svoju taštinu, ne živjeti da njima bude što komodnije, nego upravo suprotno. Podijeliti sebe i sve ono što su oni primili s drugima. Po toj nesebičnosti, po toj požrtvovnosti onda ostaju zapamćeni kao veliki ljudi. Prije svega po svojoj poniznosti. Zar nije tako? Zar ne govori to povijest i crkve i života na zemlji? Oni koji su bili bogati i slavni, koliko se njih sjećamo po dobrome i po nečemu veličanstvenom i koliko se Bog proslavlja u tako nečemu, a koliko zapravo hvalimo Boga za živote onih koje je On promijenio, koje je On oslobodio, iako su bili slabi, iako su bili poput kralja Davida, ljudi skloni i dobrome, ali i ljudi skloni pogreškama i poput apostola Pavla, koji je dobar dio svog života išao u jednom krivom smjeru, u smjeru progonjenja Božjeg naroda, u smjeru osuđivanja Božjeg naroda, u smjeru kažnjavanja Božjeg naroda i onda kad ga je Bog susreo, kad ga je Bog promijenio, postaje onda Božji apostol, apostol milosti Božje, apostol ljubavi Božje, također poznata je njegov hvalospjev ljubavi i to je svjedočanstvo koje ostaje vječno. Prema tome, vrlo ću se radije nego da tražim oslobođenje, hvaliti svojim slabostima, da se na meni nastani snaga Kristova. A kako se uopće može nastaniti snaga Kristova u nama i zašto se može nastaniti? Pročitajmo zajedno riječi proroka Izaije. Prezren biješe, odbačen od ljudi. Čovjek boli, vičan patnjama, od kog svako lice otklanja. Prezren biješe, odvrgnut, a on je naše bolesti ponio. Naše je boli nas je uzeo. Dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava, za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satriješe. Na njega pade kazna radi našeg mira, njegove nas rane iscijeliše. Naš Gospodin, Isus Krist, on je na križ, na svoja leđa preuzeo naš teret i osudu za naš grijeh, Božji gnjev, Božju srdžbu, Božju kaznu. Omogućio nam je svojom smrću i uskrsnućem, omogućio nam je Božji oprost, Božju milost, pružio nam nadu u vječni život i pružio nam nadu u život bez boli, bez patnje, bez slabosti. Jer ako vjerujemo u njegove riječi, vjerujemo da će i naše tijelo uskrsnuti u jedno novo, neraspadljivo, ne sklono slabostima, patnji i bolestima. To je ona krajnja kršćanska nada, to je naša poruka koju poručujemo ljudima, da postoji u ovom životu i patnja, postoji u ovom životu i slabosti, ali nema većeg čuda od čuda kada Bog spasi čovjeka, kada ga promijeni, kada od njega učini bolju osobu koja onda njega slavi time, s tim svojim promjenama, a za sve nas je otvorio put vječnome životu. Vječnome životu bez ikakvih slabosti, bez ikakvih ograničenja, bez ikakve potrebe da se borimo sa svojom sebičnošću, sa svojom ohološću, sa svojom taštinom, sa svojom grešnošću, jer ćemo tamo dijeliti sve. Dijelit ćemo sve, neće biti potrebno da ništa niko zgrče sebi, da se niko bori za svoj obraz, da niko skriva svoje slabosti, ali do tada oslonimo se na Gospodina. Oslonimo se na ono što je Gospodin Isus učinio, na njegovo djelo na križu, vjerujemo u njegovo uskrsnuće i u novi život, uskrsnuće našeg tijela i uhvatimo se za Božju riječ, za svjedočanstva pisaca biblijskih knjiga poput kralja Davida, apostola Pavla, proroka i drugih apostola koji su unatoč velikim mukama, velikim težinama zadržali svjedočanstvo i Bog se proslavio i dalje se proslavlja u njihovim životima. Zar nije nevjerovatno da nečiji životi proslavljaju Boga i tisućama godina nakon što su živjeli? Koliko je snažno to svjedočanstvo i koliko je to vječno i neuništivo. Kao što je Pavao rekao, sve će proći, ljubav ostaje, tako i mi.
ne odbacimo nikad ljubav koju smo primili od Boga, uhvatimo se za ono što je Krist učinio i vjerujemo u takav život, jedan u kojem Bog nama daje da bi mi dijelili s drugima i u kojem onda ne moramo se bojati svojih slabosti, nego i možemo, kao poput apostola Pavla, priznavati Bogu da bi nam onda iskazao milost i da bi nas još više promijenio i da bi onda mogli još bolje mu služiti i još više dijeliti jedni s drugima. To je nekako pouka koju ja nosim u srcu za ostatak svog života. Molim Boga da mi se smile da zaista to bude tako, jer poznavajući sebe, poznavajući općenito svoju narav i ljudsku narav, ovisimo o Božoj milosti kao i svi mi. To je biblijska poruka, to je istina ovoga života, da ovisimo o Božoj milosti i da za sve dobro sva slava pripada našem Gospodinu Isusu. Dopustite mi još molitvu na kraju propovjedi. Oče, hvala ti za sve vrijeme koje sam proveo ovdje u zajednici. Hvala ti za sve ljude koje sam upoznao, hvala ti za sva iskustva koja sam doživio, hvala ti svemu čemu si me ti naučio, čemu su me oni naučili, za sve što sam naučio, za svoju izgradnju, za svoj rast u životnoj mudrosti i u službi. I molim te da nas sve zajedno i dalje vodiš, da nas sve zajedno i dalje poučavaš. Molimo za tvoju istinu u našem životu, molimo za tvoj plan i za tvoje vodstvo. I molimo te da nas mijenjaš. Molimo te da nam pomogneš da priznajemo svoje slabosti, da ih ne skrivamo i da ne lažemo o njima, nego da ih priznajemo, ali oslanjajući se na tvoju milost, ali i na snagu tvoga evanđelja, na snagu vjere koju nam ti daješ da bi se promijenili, da bi te proslavili, da bi dijelili sa drugima svu onu milost koju primamo od tebe, Gospodine. Molim te za svaku osobu, za svaku obitelj, za sve nas, da nas čuvaš, da nas vodiš, da nas blagosloviš i da nas upotrebiš. I da jednog dana svi zajedno kao evanđelska zajednica iz Osijeka se možemo naći u nebu povremeno i imati i dalje svoje sastanke i svoje slavljenje obožavanja tebe i hvala ti za vjeru koju imamo da ćemo to doživjeti, hvala ti za obećanje da će to biti tako, jer Kriste, ti si za to platio svojim životom i svojim uskrsnućem otvorio nam vrata u nebo. Hvala ti i slava za to. Amen. Taj veliki apostol koji nam je brat Marko ovako lijepo slikovito pokazao, imao jednoga mladoga čovjeka kojega je osobito ljubio, vi znate koji je taj, to je bio Timotej. Pa neka i ove riječi koje je apostol Pavao pisao Timoteju budu riječi i za vas dvoje. Zaklinjem te pred Bogom i Kristom Isusom koji će suditi žive i mrtve i njegovim dolaskom i njegovim kraljevstvom. Propovjede riječ, pristupi k vjernicima, bilo da im je zgodno ili nezgodno, kori, prijeti, opominji u svoj strpljivosti i svakoj vrsti pouke. Jer će doći vrijeme kada ljudi neće podnositi zdrave nauke, nego će prema svojim strastima sebi nagomilati učitelje da im škaklju uši, te će odvraćati uši od istine, a okrenut će se bajkama. A ti, Marko, budi trijezan u svemu, podnesi patnje, vrši djelo propovjednika radosne vijesti, ispuni svoju dužnost do kraja. Amen. Možemo ustati na kraju. Bogu zahvaljujemo za ovu retrospektivu. Podsjeća mi to na onu životnu u dobru i u zlu. Tako je u službi, tako je u životu, tako je u braku. I Bogu hvala da je On uvijek za nas, sa nama, u nama. Nedostajat će nam Marko, zar ne? Ali evo, kompenziramo taj odlazak veseljem za ovu dobru vijest zaruka i na kraju uzdižemo ime Gospodnje i znamo, sigurni su putevi Gospodnji, kada su u njegovoj ruci ovi životi, onda će to biti dobra usmjerenost i Bog će ostvariti svoje planove. A vi podržite onda i kad ne vidite lik Markovi, njih dvoje, sjetite se, 6 godina je jedno dobro, dugo razdoblje i nadam se da ćete ga ponijeti u srcu, kao i on nas, cijelu sinagogu. Hajde da na kraju zahvalimo Gospodu. Bože, doista zahvaljujemo ti za ove godine zajedništva, odrastanja, tvoje milosti
i divnih tvojih planova. I hvala ti da možemo čuti ovako kako nam je Marko i rekao što je sve naučio i kako svi mi zasigurno bismo mogli reći kako odrastamo, mijenjamo se, kako ti činiš divna djela. Veselimo se za ovu vijest zajedničkog života i molimo te za njih oboje da u ljubavi, čistoći, strpljivosti te proslave i u zarukama i uskoro kada to odluče i kad bude kairos za vjenčanje. Molimo te za Markovo daljnje učenje, isto kao i Petrino, i neka ovaj par doista donese prekrasno slavu i čast u našoj zemlji ili kamo god ih ti poveo. A mi te molimo za zdravlje i za tvoju zaštitu, iznad svega ljubav i vjeru. I blagoslivljamo ih u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Evo, pođite sada onda da se može zajednica pozdraviti s vama. A ja bih samo još rekao prije nego što brat Zvonko zaključi, piknik odlažimo za sljedeću nedjelju jer vidite kakvo je vrijeme, nadamo se da će biti bolje. Kako ste čuli, imamo dosta gostiju, a očeve također blagoslivom, kažu da je danas dan očeva, pa budite ne pasivni nego aktivni i dobar primjer u svemu. Evo, toliko od mene. I još za kolače, nemojte zaboraviti za ovu konferenciju, a u srijedu je opet pouke za one koji se žele krstiti Bog, neka vas sve zajedno blagoslovi.